u nastavku programa Što poznati radi danas. Anđa Marić, pjevačica. Ujutro će otputovati u Izrael i pokušati izmiriti sukobljene strane. Kada joj to ne uspije, vratit će se u Zagreb. Navečer će popraviti mješalicu za beton. Dubravko Ivaniš Riper, rock pjevač. Ujutro će biti mračan, prije podne će biti mračan. Ako sve bude bilo u redu, poslije podne će ostati mračan, a navečer će prije spavanja razmišljati da li je dovoljno bio mračan. Sanja Kapetanović, saborska zastupnica SDP-a. Poslije jutarnje kavice jointa podržat će akciju za legalizaciju borbi pjetlova, a popodne će otići u Sabor, naravno ručati, a zatim dizati ruku kad joj kažu, jer ipak to je posao od kojega živi. Marin Perković Thompson, pjevač. U zoru će otići na rijeku Čikolu i provjeriti piju li mu vuci sa izvora vodu. Popodne će posjetiti bolesnu baku i ocu odnijeti bocu rakije. Kasno popodne će otići na Dinaru i puštati vjetrove. Na domaćoj političkoj sceni stanje se sve više zaoštrava. Nekadašnji protivnici postaju koalicijski saveznici, a prijašnji saveznici ljuti neprijatelji. Međutim, zbog približavanja eurointegracijama i političke stranke morat će prihvatiti model blizak zapadnim demokracijama, to jest prevelik broj stranaka svrstat će se u veće koalicijske blokove ili će jednostavno nestati. Pod pretpostavci naših političkih analitičara nastati će dva glavna politička bloka i to liberalni socijaldemokrati LSD kao lijeva politička opcija i domovinski oslobodilački pokret DOUP kao desna politička struja. Uza te glavne stranke pojavit će se i neke manje koje će u principu biti u koaliciji sa dvije najveće. Jedne od važnijih stranki mogla je biti građanska revolucionarno-anarhistička stranka GRAS, Hrvatska akademija športa HAŠ i kršćanska organizacija katoličke avangarde KOKA. Naravno, GRAS i KOKA vjerojatno bi bili desno orijentirani i nadopunjavali propuste DOUP-a, dok bi LSD glavnog savjetnika imao u HAŠ-u kao lijevo profiliranoj stranci. Ukoliko bi se naravno LSD ili DOUP po dolasku na vlast počeli izrazito autokratski ponašati, velika je mogućnost da GRAS, KOKA i HAŠ počnu djelovati zajedno i tako postanu ozbiljna opozicija i korektiv vlasti, ali nemojmo nagađati, već poslušajmo lidere svih pet stranaka. Ja sam Zelenko Biljkić. GRAS je desničarski revolucionarno orijentiran. Naša težnja je malo slobodniji stav građanstva prema zelenim biljkama. Širom Hrvatske, gledajte, što više posadimo zelenila, zrak će nam biti čistiji, a samim tim i naši umovi bit će bistriji. Slavko Žutelija, domovinski oslobodilački pokret, DOP. Ja sam svoj program morao pojesti ili naišla policija, ali mi ćemo biti na vlasti, siguran sam. Hvala. Samo brzo i kratko, snima ovo. Može, ovako, Nemirko Bjelić, kršćanska organizacija katoličke avangarde KOKA. Kratko ću izjaviti da nakon što je dosadašnji predsjednik naše stranke pao u Riječkoj luci, mi smo povukli crtu i krećemo s predstavljanjem našeg potpuno novog programa koji se temelji na programu srodne nam kolumbijske vladajuće stranke s kojom uspješno surađujemo. Hvala. Tomislav Tripalo, liberalni socijaldemokrat i LSD. Naš program je jasan, anđeli će doći crveni. Odletio sam onda, pa ću se vratit. I onda će biti svima bolje kada bijelo i žuto budu zajedno, crveno nebo, sutra ćemo biti zajedno. Evo, nalazimo se u sjedištu stranke Hrvatske akademije športa HAŠ. Da, da, tu je rad. Zvodim. Hrvatska, Hrvatska. Brat, HAŠ. Nemo izjemo.